Pa šejh naš Hajrudin nam kaže Allahu poslanik alejhi selatu vesselam i njegov odnos prema suprugama. Pod A, Allahu poslanik alejhi selatu vesselam za svoje supruge odabirao je vjernice. Ovo je jedan veoma bitan moment. Nažalost, velik broj braće naši i sestara, kada im dođe upala imana i to vrijeme za ženidbu, najveći dio pažnje posvećuju vanjskom izgledu budućeg supružnika. Znači, naročito ako taj budući supružnik ima Facebook i ako na njemu ima galeriju slika i znači kad tamo neku u Photoshopu pobriše sve bubuljice, kad rastegne osmije, zube, sve naštima da su mu bijeli, ravni, fini, paša uduo bi se za njega bez razmišljanja. Braćo moja draga, znači insan treba prvenstveno da gleda u vjeru budućeg supružnika. Obostrano. Božji poslanik kaže porodici djevojki: In ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Kada vam dođe u prošnju neko sa čijom vjerom i moralom ste zadovoljni, samo dvije stvari spominu, oženite ga. Kaže, ako ne uradite tako, nastupit će veliki fesad na zemlji. Pa je to savjet porodici, djevojki. Imamo drugi savjet, mladoženji. Allahu poslanik kaže, ženu udaju 4 stvari, to jest, ljudi u većini slučajeva traže da se oženi zbog jedne od ove 4 stvari, ali je na kraju kazao, a ti uzmi vjernicu, Allah ti se smilovao. Pa Allahu poslanik alejhi selatu vesselam, najveći kudvet u svemu tome, njegove supruge su bile majke pravovjerni, najčestitije i najmoralnije osobe. Ovdje će se samo kratko zaustaviti, braćo moja draga, kada insan ovoj tematici pristupi ozbiljno, riješit će se mnogih problema u životu. Vi kada imate moralnu, čestitu, bogobojaznu ženu i žena kada ima moralnog i bogobojaznog muža, riješili su se potvori, riješili su se sumlji, riješili su se prevari, riješili su se zuluma i mnogi drugi stvari, a mi koji eto tu smo, Allah nas iskušao time da nam ljudi dosta puta kazuju svoje probleme, znamo da najviše problema dolazi iz ovih pravaca. Zulum. Muž pravi zulum i nepravdu ženi ili žena pravi mužu nepravdu. Zulum. Prevara. Potvora. Sumnja. Sve to nema mjesta u srcu jednog pravog vjernika. Znači, kad čovjek u startu malo osaburi, ne traži osobu koju će oženiti ili udati preko Facebooka i gleda njenu prvenstveno vjeru, iako ga Allah, znači, što kažu Arapi, yuafiquhu, i Allah ga usmjeri u pravom pravcu, ako nađe vjernicu ili vjernika za budućeg supružnika, riješio je se mnogih problema.